recite kada može. Možemo. Odluka koju je možemo donijela je njihova. Mi ju kao takvu možemo prihvatiti. Ali druga stvar je što o njoj mislim. SDP je od početka godine u kampanji. Predstavljamo naše politike, predstavljamo ono što je dobro za Hrvatsko. Zašto? Zato što mislimo da u ovom trenutku se Hrvatskom ne upravlja na ispravni način. Vodi ju kriminalna organizacija koja uopće ne mari za građane. Zato predstavljamo stvari koje su nam bitne, poput plana za stan, poput borbe za besplatne vrtiće za sve, poput brojnih drugih stvari, poštene plaće za pošten posao, pitanje umirovljenika i njihovih mirovina. To su stvari koje su nam prioritetne. I to su stvari koje želimo realizirati za Hrvatsku, za njene ljude. Kako ćemo to realizirati, ovisi naravno o uspjehu na izborima. Možemo su odabrali svoj put. I za taj put ocjenu, a onda i cijenu, naplatit će birači. Pozitivnu ili negativnu. Mi ćemo dalje po svom. I dalje ćemo predstavljati građanima ono što smatramo da je ključno za njihov život. Od borbe za standard pa nadalje. I da, prije nego što me uopće to pitam, da li mislim da su stavili interes svoje stranke ispred interesa građana? Da, mislim. I to tako djeluje. Ali opet, to je njihovo pravo. Je li ova moja ocjena bila ispravna ili ne? U konačnici, reći će birači, građani ove zemlje, ljudi Hrvatske ne ispravna. Koliko je meni poznato, taj koncert je otkazan zbog toga što je jedan član benda imao zdravstvenih tegoba, o čemu su dali menadžment ili ko drugi obavijestili grad Sisak. Iz Jimmy Stanić je rekao da to upravo nije tako, on je rekao da... U svo dužno poštovanje, ja tu informaciju nemam i onda ju nemam namjeru niti komentirati. Mislite neki ideološki obračun? Dakle, upravo sam vam rekao da po informacijama koje ja imam, koncert je otkazan zato što je nekome iz benda bilo zlo, bilo mu je loše, bio je bolestan. Ovu informaciju koju ste mi vi sad iznijeli, nemam. U svojem obiteljskom... Ovo sam da možda malo preformuliram pitanje... Odgovorit ću vam na to pitanje. To ima veze sa jednim obiteljskim okupljanjem koje se dogodilo ovog vikenda nakon kojeg smo i mi i susjedstvo tamo imali određenih zdravstvenih tegoba koje ne bih poželio nikome. Da ne budem slikovit ako baš insistirate, mislim da niko ne želi da toliko idem u detalje. A što se tiče toga kako sam se osjećao, pa nisam bio sretan. Pa znaš, neću sad reći da sam bio sretan. Ali isto tako, nisam niti pretjerano razočaran, jer odgovornost za tu odluku je na onima koji su je donijeli. I ocjenu toga dat će birači. A na nama je isto tako prilika da se pokušamo, i uvjeren sam, uspijemo dodatno nametnuti sa onime što zastupamo, što predstavljamo biračima, bez ikakvih kompromisa.